Evo sad su krizna vremena. Nama je logično, koji nismo znanstvenici, nemamo tu pamet, tu genijalnost, da se u ovim kriznim vremenima treba skupiti sva hrvatska pamet na jedno mjesto i dati neka rješenja, predložiti kako što napraviti. Međutim, to kod nas nije tako. Zašto političari ne traže savjete od znanstvenika? Barem se meni tako čini. Ne očekujem da političari budu najpametniji, da su najstručniji u svemu, ali imamo toliko znanstvenika, toliko profesora na institutima, na fakultetima koji bi, ja vjerujem, im bila čast da budu savjetnici u nekim ministarstvima, da donose neke ideje i tako dalje. Međutim, političari tu baš ne vole da im se soli pamet. Evo ja ću vam reći primjer mog iskustva. Jedan od savjetnika moj koji je za pitanje tehnologije je Hemi Perez, sin Šimuna Pereza. Drugi savjetnik iz područja znanosti je Akito Arima. Nije bilo vama osobno. Ali da vam kažem, to je ipak jedan trend mijenja. Znači, Akito Arima, bivši ministar znanosti Japana. Od vas očekujemo da vi mijenjate trend. To je to, ali u cijelom društvu nije tako. Da, ali imate vi i niz drugih ljudi. Ja ću vam reći jedan primjer. Kad pogledate sustav obrazovanja ili sustav znanosti ili sustav športa, mi smo radili jednu statistiku pa smo pokazali da negdje oko 1200 ljudi koji su izvan ministarstva, znači akademika, sveučilišnih profesora, participirali u raznim reformama. Ovih dana vidite kako i premijer okupio jednu skupinu ekonomskih stručnjaka, bez obzira na njihovu stranačku pripadnost. Dakle, u Hrvatskoj ipak se u Hrvatskoj to mijenja. I opet ponavljam, to su procesi, ali koje više niko ne može zaustaviti. Ipak, znate li vi zašto, malo ću se našaliti, zašto mozak političara vrijedi 2 puta više od mozga znanstvenika? Pa čujte, ako se koriste oba, onda bi trebali imati sličnu vrijednost. Mozak znanstvenika radi konstantno i možda se troši. Da li ste tako kaže vic? Da. Ali ja ću vam reći iskreno, kao znanstvenik, puno mi je lakše bilo u jednom periodu mog života biti promatrač i kritizirati sa strane. Pitanje hrvatske politike je pitanje jedne ogromne odgovornosti prema hrvatskom društvu. I nije jednostavno biti u politici. Mi smo cijelo vrijeme pozivali ljude da uključe se u politiku, da formiraju jednu novu Hrvatsku. Dobro, vi govorite o jednom novom smjeru hrvatske politike, to do sada baš nije bilo tako. Ispostavilo se da je politika najunosniji poziv u Hrvatskoj. Evo, samo još jedno pitanje vezano za znanstvenike. Bilo je nekakvih sukoba među znanstvenicima izvan Hrvatske, unutar Hrvatske. Mi smo to doživljavali kao sukob taština i ljubomora na znanstvene projekte. Evo, kojim se vi projektima možete pohvaliti? I još mi odgovorite da li u akademskoj zajednici postoji taj nepotizam i ti znanstveni lobiji koji sprječavaju drugima da rade. Da. Kao u svemu najvažnije vam je istina. Znanost ima vrlo jasne i mjerljive kriterije tko je tko u svjetskoj znanosti, ali je vrlo važno ponekad i pobijediti svoj ego. U znanosti je važno dati ljubav, u znanosti je ponekad važno biti i u zadnjoj klupi, ne uvijek u prvoj. Mene ste pitali oko mojih rezultata. Ja sam imao sreću, imao sam velikog učitelja Henrya Leea i bio sam među nekoliko ljudi u svijetu koji je postavljao forenzičku genetiku. Nažalost, u Hrvatskoj zbog Domovinskog rata je Hrvatska došla do samog svjetskog vrha. Moja skupina je opisala i mehanizam nastanka koštanih bolesti kod djece i objavili smo nekoliko prestižnih radova, a ovo područje koje se zadnje vrijeme bavim je pitanje podrijetla naroda. To je objavljeno u Science, American Journal of Human Genetics, European Journal of Human Genetics. Dakle, ona pitanja koja su vezana za genetiku, a jedna moja druga velika ljubav je pedijatrija. To su neka područja kojim se ja bavim. I taj način znanstvenog razmišljanja u jednoj nemilosrdnoj školi koju sam ja prošla u Američkoj, ja zapravo koristim u politici. Nije mi se još dogodilo jednu večer da ja ili moji suradnici odemo doma da neki problem nije riješen. Zato ćete često kad prođete, ja vas pozivam da dođete u ministarstvo u 10 ili 11 na večer vidi da radi svjetlo. Ja sam to zamislio kao moja bolnica ili kao laboratorij sveučilišni. Moj status sad na sveučilištu u Penn State, jedno najprestižnije američke sveučilište, je vezan za forenzičku genetiku. I ove godine prvi znanstvenici iz Amerike, zapravo prošle godine su bili prvi studenti, dolaze i mi radimo jednu veliku razmjenu, ili velika ljubav je moja orijentirana prema Americi i Hrvatskoj. Želio bi što više što mogu zbližiti i znanost, sustav obrazovanja i tako dalje.